jeste vaša grupa. Nije vremensko prognoza za danas. U unutrašnjosti oblačno, mjestimice slaba kiša ili kratkotrajan pljusak. Sunčano samo u istočnoj Slavoniji. Na Jadranu dionicu sunčano s promjenjivim naoblakom, ali su također mogući kratkotrajni lokalni pljuskovi. Vjetar slab na sjevernom Jadranu, mjestimice umjerena bura. Temperatura između 13 i 18, a u istočnoj Slavoniji na Jadranu od 18 do 23 stupnja. I prognoza za vikend. Promjenjiva i pretežito oblačno, povremeno s kišom i kratkotrajnim pljuskovima. Vjetar većinom slab na Jadranu, umjerena bura i sjeverozapadnjak, u subotu će prolazno okrenuti na jugo. Temperatura bez promjene. Čuli ste vijesti prvog programa Hrvatskog radija. Torska realizacija Dražen Jančić. Čitava Gordana. Uredila Jasna Đopina-Kolarić. Ready?